Hvaljeni su si Marija i Sveti Josip. Dobrodošli u prozor Svetog Josipa, kroz kojega zavirujemo Josipovu kućicu, pronalazimo jednu zanimljivu osobu. Ana Marija Palić, dobrodošli. Još bolje vas našla. Uh -huh. Sada ćemo imati nekoliko emisija sa voditeljima molitvenog vjenčića presvetog, prečistog srca Svetog Josipa. Ali prije toga, tko je Ana Marija Palić? Ovak, jeste vi Janjevka, Zagrebčanka ili Zagorka? Pa eto, ja sam Janjevka, živim u Zagrebu, imam 29 godina, struci sam... A Zagorje? Ne A mi Zagorje... moje Zagorje zaboraviti. Pa Zagorje, znači, živjela sam u Zagorju... Koliko godina? Pa 25. I šta, mogu se Janjevci u Zagorju naći? Pa mogu, pa dobro. mogu. Dobro, i glama brijek znači. je tavo podatno, pa ima i Zagorje nekakvi oni brežuljaka i tako, gdje bi mogli naći neko zajednički zaj, ozračje to i tako, jel? Tako je, može, može. I bili su u Zaboku, tamo se čak i pjevali u zboru. Pijem, i tako. da, u župi e, Svete Jelene Križarice. Uh -huh. Nekako je normalno da ljudi koji su pod rijetlom Janjevci, ako vi niste rođeni u Janjevu, ali vaš tata je, da su nekako u crkvi se osjećaju doma, je li tako? Tako je, da, da, da. To nekako je usađeno nama, ali, ono, kroz cijeli I... život u vjeri... Da. I zadnje dvije godine ste u Zagrebu, u Dubravi. Tako je, da. I sad idemo ovaj, kroz prozor Svetog Josipa. Vaš odnos sa Svetim Josipom? Pa moj odnos sa Svetim Josipom, znači, sve više i više se uh -huh. uh, produbljuje. Traje, zapravo započajemo reći, od 2017. godine, kad sam ja bila bez uh, posla. I onda, znači, eto, nisam znala u nekim trenucima šta da radim. Dobila sam savjet od jednog svećenika da postim devet srijeda, da, da mogu izmoliti po zagovoru svetog Josipa posao. Čak mi je u jednom trenutku rekao da je on tihi svetac i da ako se to ne usliši, znači u prvom, znači, tih prvih devet srijeda, da će se sigurno uslišiti kasnije. I tako zapravo i je bilo. Ja sam izmolila devet srijeda, ali ja nisam dobila posao. I nakon drugog puta posle molitve devet srijeda, ja sam dobila posao upravo na 19.3. na vladnju i Jospa. Kako tako se već u tom poslu? Sad će već četiri godine. Usmoru. Plaća redovito? Plaća redovito, zadovoljna. Zadovoljna, zadovoljna s poslom. S A još jedno zanimljivo, kad ste došli u tu kolinu, oni su isto se predstavili na zanimljivi način. Tako je, da. Meni je recimo bilo vrlo neobično. Znači, kad sam došla prvi dan na razgovor, meni je šefica rekla da su oni, znači, svi uh, vjernici u vjeri i to je meni baš onako zapelo za oko, jer ja iskreno prije nisam imala takvih uh, iskustava. Kad bi... Pa i snimanje ove emisije zahtjevalo da izostanete nekoliko sati sa posla, što šefici nije predstavljalo problem. <laughs> nije problem, da, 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 ja sam dobila slobodan dan. Kad sam joj rekla da idem svjedočit, znači, za, po zagovoru Svetog Josipa i molitvenim vjenčićima. Ona je znači, baš bila oduševljena i rekla je pa ne moraš se ti brinuti kao dobit ćeš ti slobodan dan. Znači, vi ste izmolili sebi za zaposlenje <laughs> zahvaljujući Svetom Josipu, ali još niste udani. Ali planirate imati obitelj, jel da? Pa naravno, da, da, da u Zagovor Mislim, pa Josipa. zašto ne pričate Vjerujem... sa Svetim Josipom? <laughs> Ili je to sad vrijeme? <laughs> pa pričam ja s njim, ali vjerojatno ovoga, treba još malo pričekati. Treba usladiti vaše i Božje vrijeme, e, tako kao je, Tako dobro. I sada vi ste voditeljica 14. molitvenog vjenčića prečistog srca Josipova. Ajde najprije, e, možda bi ja tu trebao, ali možda i vi da objasnite što je to molitveni vjenac prečistog srca Josipova. Pa molitveni vjenčić prečistog srca Josipova je vjenčić koji se sastoji od 31. molitelja. Zapravo to je namjenjeno da svaki dan jedna osoba uh -huh. moli i posveti određeni dan, dan određeni dan u mjesecu posveti uh, svetom Josipu. Uh, i e, svaki, od moli, svatko od molitelja dobije znači svoj e, molitvenik u kojem imamo znači e, himan duhu svetomu, e, molitva, e, posvetna molitva svetom Josipu, e, krunica svetom Josipu, telitanije svetom Josipu i, svaki, i zapravo poželjno je da osoba preporuča se da. preporuča se da i taj dan posti, znači svetkuje svetu misu. Mm -hmm i eventualno činiš neko dobro djelo i bude. U... Dobro. kako ste vi čuli za molitveni vjenčić, prečistog srca Josipova. Ja sam čula znači, za molitveni vjenčić kada je gospođa Irena Rački svjedočila u emisiji Prozor svetog Josipa i tak sam ja nekako dobila i nadahnuće po toj emisiji, po tom svjedočanstvu. Svaki molitveni vjenčić moram imati voditelja, vi vodite 14 a ima ih evo do sada 35. E, naravno, e, najavljujem mi još barem pet koji će vjerojatno uskoro biti oformljeni. E, treba imati duhovnika. Vaš duhovnik je? A naš duhovnik je Fra On je tada bio vaš župnik, sada je primješten, ali u ali Dobravi je sve svetom... Ali mi smo se prebacili, ajmo reći, hvala Bogu što je prebačeno u župu Svetog Leopolda Bogdana Mandića u Dobravi, pa smo se mi onda i kod njega Znači, dalje nastavljaju. Ako niš drugo, već je crkva tamo. Ta, ali. Da, da, da. <laughs> Dobro. E, je li bilo problem naći 31. molitvenog člana? Pa, recimo, e, oko mene okolina barem ono koliko sam ja u tom trenutku znala, puno je znači, osoba bilo koje su molili, ali ono, u početku sam ja bila onako, uh, da li ću ja skupi 31, ali sam ja vidjela da ono, to kad je krenulo, svi su bili oduševljeni, pozitivni sa time i na kraju se to, ajmo reći, pretvorilo onako. U pet dana sam ja skupila 60 dvoje članova. Znači dva molitvena vjenčića. Dva molitvena e, Da li je tu uh, za taj molitveni dan jedna osoba ili je, moguć, ili je uh, za jedan dan možda su jedna obitelj ili... Pa znači kako imam dva molitvena vjenčića mm -hmm. kako vodim, onda je znači u jednom molitvenom vjenčiću jedna, u drugom druga, ali smo svi, ajmo ja reći, čak i povezani. Ima dosta znači iz obitelji, osoba, prijatelja i stvarno... Čak i neke osobe sa istim imenom baš su na isti dan, je li tako? Uh, je, je. Čak i datum i rođenja. Recimo, recimo, specifično je to što sam ja izvlačila papiriće da bi svatko dobio neki svoj uh, broj, znači da, datum, dan u mjesecu. Uh -huh. I onda je specifično da netko dobio dan rođenja, datum rođenja, netko neki datum ono, po svom nekom važnom uh, događaju. Čak recimo u jednom molitvenom vjenčiću imamo na primjer molik čer, u drugom majka. I tako, baš ima nekih tih povezanosti što... Eto, sveti Josip. Ta dva na vjenčića existiruju već šest mjeseci. Tako je, tako je, da, da. I dajte nam malo iskustva. Kakva su to, ovaj, ono, što vama kao voditeljici molitveni članovi govore, javljaju, kakva su vaši dojmovi? Pa evo, jako puno pozitivnih stvarno i reakcija. Zapravo i ta duhovnost, tajmo reći, mi, mi smo zapravo svjesni da mi molimo za svih 62 osobe i to je jedno predivno, ajmo reći, ono baš iskustvo kad znate da vi sve te molitelje posvećujete Svetom Josipu. Ima i uslišanja u ovoj godini Svetog Josipa, pronalazak posla, kuće, stana, tako da i, i financijskih blagoslova. Tako da je to stvarno ima... Znajte malo ta uslišanja, začujem, koje su se već dogodila? A, znači, pronađen je posao, jedna osoba se preselila znači, u drugu zemlju, ali je pronašla a, posao, a, stan... Kako je bila bez posla ta osoba? Znate? A, pa imala je ovdje posao, ali zbog nekih situacija koje... To nije štimalo, pa nije štimalo, pa je... tako mm. je, pa onda... Ova ovoga. je bila bez stana? A, ova osoba... Is... To je ta ista osoba, je ista osoba. koja je tamo ovoga, mm. našla onda i stan. Dobro. Kuću ste neko spomenuli. Kuću, Čemu da. Se tu radi? A, osoba koje koji, a, trenutno znači, nemaju a, svoju kuću, oni su po zagovoru Svetog Josipa u godini Svetog Josipa izmolili. To je obitelj nekada? Obitelj, obitelj, da. I su svoje stambeno pitanje. Jesu, da, da. da. A, je li se vi koji put sastanete kao članovi molitvenog vjenčića Prečestog srca Josipova? A, da, mi svaki a, mjesec znači, imamo Svetu misu. I nakon toga se onda podružimo, znači nama duhovnik Fra Branko Lipša ovoga e, ima, znači vodi misu, propovjet koja isto bude uvijek onako baš posvećena svetom Josipu, ali naravno i nama molite, e, moliteljima. I mm -hmm. Nakon misle, onda je druženje sa duhovnikom ili samo vi u nekoj dvorani? Ili... Pa ponekad sa duhovnikom, onako, ali možda čak nekad onako ili u crkvi ili ispred crkve, ono, popričamo, podružimo se, neka iskustva podijelimo. Te molitvene članove, jeste vi poznavali i prije? prije molitvenog vjenčića. I kako je vaše poznavanje njih sada nakon ovih šest mjeseci intenzivne molitve u molitvenom vjenčiću prečistog srca Josipova? Pa ja sam znači, poznavala e, i prije, neke ne, kako ko bi nekog preporučio, onda te osobe ja nisam poznavala, ali evo sad sam se sa nekim osobama baš dublje, dublje povezala, sprijateljila i sad zapravo znam normalno 62 člana. Dobro, vi kao voditeljica molitvenog vjenđiša, dakle, te molitve zapravo članova obvezuje jedan put mjesečno da bismo ispoštovali neka pravila, ako možemo to tako reći, unutar molitvenog vjenčića. Možemo to i ponoviti. To je dakle su one krunica Svetog Josipa. Jedan intenzivni molitveni dan u kojem se preporuča sudjelovanje na svetoj misiji, ako je moguće post e, i dakle ispovjet e, i određene molitve. E, je li to se moli onda samo taj dan ili neki to onda pokušavaju više puta u mjesecu, iako nemaju nužno to jedno duhovno zaduženje? Da, pa vjerujem da mole i pogotovo ono, kogod je više posvećen Svetom Josipu, onda više znači moli, tako da ono, i krunicu Svetog Josipa neki mole svaki dan, na primjer. E, važno tu spomenuti da to ništa nije pod grije, odnosno ako se to ne dogodi ne treba čovjek onda ne upada u nekakvo grešno stanje htio e, bi rasteretiti ove potencijalne molitelje da je to samo jedna, jedan poticaj da dublje uronemo u molitvu i budemo u blizini svetog josipa koji nas onda vodi do marije a gdje su josip i marije to je zasigurno isus krist i dobro sada kroz ovih šest mjeseci iako vi već se dugo družite sa svetim josipom kako biste opisali svetog josipa jeste li nešto novo o njemu upoznali pa Sveti Josip je za mene jedan e, čudotvoran svetac, svetac koji je e, tako tih zapravo, a tako e, snažan i zapravo meni recimo ono što daje primjer, a i svima na primjer bi trebalo, znači mi smo svi, ajmo reći osobe koji puno pričamo, znači svašta nešto, nestrpljivi, a on je taj koji nas, ajmo reći, smiruje i daje primjer te tišine e, i onda predanja i u Božju uh, volju. Onda vam i daje neku sigurnost. Dakle, ako vam je pomogao pronaći posao i to takav posao s kojim ste zadovoljni, s plaćom, sa okruženjem, sa uh, samom aktivnošću, onda će valja riješiti ovo obiteljsko pitanje i stambeno pitanje. Imate sve to iskustvo unutar molitvenog fjenčića. Da, vjerujem da hoće. Mislim, on je ono baš, o, zapravo znaš šta radi. Samo mu se treba uh, predati u ruke i jedan Jesu li je članovi vaše obitelji, vi imate još dvije sestre, da. tato i mamu, isto tako molite molitveni vjenčićima? E, dvije sestre i mama <laughs> <Ne jesi. laughs> su A tata, on radi poput Svetog radi, Josipa, Jel, a vi onda molite. I dobro, je li unutar obitelji o tome razgovarati o Svetom Josipu i kako je, koju ulogu, da tako kažem, Sveti Josip ima unutar vaše obitelji? Pa... Nije lako tati koliko četiri žene, Da, da, da. da. <laughs> pa <laughs> da. Ili možda da. baš je? <laughs> pa razgovaramo, znači kažem, baš je naš zagovornik u svemu i stvarno ono, možda u nas za četiri, pet godina stvarno vidimo koliko nas zagovara i kao jedan hrabar i odvažan i nama pomaže da budemo hrabri i odvažni u svojim odlukama. Na temelju svojeg iskustva, e, zašto bi bilo dobro samo moliti Svetom Josipu i korak dalje. Zašto bi bilo dobro ući u molitveni vjenčić prečistog srca Josipova? Pa bilo bi jako dobro molice Svetom Josipu jer nema molitve koja nije uslišana. Možda nije odmah kada mi zamislimo i zaželimo, ali svakako će biti u, unako, u najboljem u kako Sveti Josip ovoga želi i smatram da bi bilo dobro da svaka osoba koja god ima neki problem e, i teškoću da se obrati Svetom Josipu i nikad neće ostati neuslišana. Ana Marija, hvala vam što ste bila gošća emisije Prozor Svetog Josipa u kojem promičemo pobožnost prema Svetom Josipu, a molitveni vjenčić prečistog srca Josipa svakako to jest. A vama, dragi gledatelji Lodato Televizije, na temelju iskustva Ana Marije kao voditeljice 14. molitvenog vjenčića prečistog srca Josipova, potičem da se i vi Josipu molite, a ako smatrate i želite malo dublje ući, onda možete i vi se učlaniti u molitveni vjenac prečistog srca Josipova, koji se za sada sastoji od 35 molitvenog vjenčića prečistog srca Josipova. Dakle, ti molitveni vjenčići čine molitveni vjenac, kojega, o kojem brigu mi u nacionalnom svetištu Svetog Josipa vodimo. Ako ste voljni i sposobni malo organizirati poput Ana Marije, onda možete prikupiti 31 molitvenog člana, imati njihove ime, prezime i adresu, poslati nama u svetištu, a mi ćemo vam onda dati sve daljnje instrukcije i svakome njih poslati jedan mali molitvenik sa svim potrebnim molitvama o kojim smo vam sada za vrijeme ovog razgovora pričali. Vjerujem da je to dovoljno poticaj vama da intenzivnije štujete Svetog Josipa. Hvala su si Marija i Sveti Josip.